Vlada Republike Hrvatske je u proceduru u Hrvatskom saboru uputila niz zakona koji se tiču poljoprivrede, a ovog tjedna će Hrvatski sabor raspravljati od tri takva zakona. Konkretno, raspravljat će se o zakonu o veterinarstvu, zakonu o nepoštenim trgovačkim praksama i zakonu o službenim kontrolama. U tjednima koji su pred nama rasprava će biti i o drugim zakonima koji isto tako izazivaju veliku pozornost javnosti, a pogotovo onih koji se bave poljoprivredom, kao što su zakon o poljoprivredi, a posebno kontroverzan i zakon koji regulira pitanje sjemena. Naravno da SDP kao ozbiljna politička stranka ne može ignorirati ovu prevažnu temu. Naravno da SDP kao ozbiljna politička stranka ne može proći bez stava ovim zakonima, ali taj stav ne može biti samo kritika. Taj stav mora biti i konkretni prijedlozi kako ćemo situaciju u hrvatskoj poljoprivredi unaprijediti. Poljoprivreda bi za svaku zemlju, pa tako i za Hrvatsku, trebala predstavljati stratešku gospodarsku granu. Nažalost, po odnosu Vlade Republike Hrvatske, pogotovo izraženom u ovim zakonima o kojima govorimo, čini se da poljoprivreda za nas prestaje biti strateška. Poljoprivreda za nas postaje nebitna i očito smo odabrali smjer da se iz zemlje koja proizvodi hranu, koja je nekada bila neto izvoznik, kada govorimo o vrijednosti poljoprivrede, danas pretvaramo u zemlju koja će poljoprivredu u potpunosti ugušiti i svesti se isključivo i jedino na uvoznika hrane. Tako, na primjer, a sada se, na primjer, u Zakonu o veterinarstvu predlaže da se staž sa 2 godine smanji na 6 mjeseci da bi se dobio funkcija ovlaštenog veterinara. Smatramo to izuzetno štetnim, s obzirom da će vršiti kontrolu hrane netko koji je bez radnog iskustva. Inzistiramo također da se definira rok izdavanja otkupnog bloka, što znači da se jasno mora znati koja količina i kvalitete robe je predana na licu mjesta. To je iznimno važno za one male i srednje poljoprivrednike koji većinom nisu u sustavu PDV-a. Želim skrenuti pozornost da sam na Odboru za poljoprivredu postavila pitanje definiranja cijena roba na tržnicama. A odgovor od državnog tajnika Majdaka me blagorečeno šokirao. Odgovor je bio da se cijena na tržnicama definira sukladno uvjetima na tržištu, jer oni nisu obuhvaćeni ovim zakonom jer ne prelaze prag od 15 milijuna kuna prometa. Dakle, sa sela na kojima trebaju cvjetati OPG-ovi, mi ne dobivamo na naše tržnice ono što očekujemo, i to u što kraćem prodajnom lancu. Dakle, u politici zelenog plana, strategije od polja do stola, upravo se promovira kratki lanac prodaje. Dakle, naši proizvođači bi trebali doći na naše gradske tržnice i tamo ne biti samo prodajno mjesto, nego i izlog na kojem će se vidjeti sva ta bogatstvo i raskoš naše tradicije i kvaliteta naših proizvoda.